Služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Velika Kladuša je od danas bogatije za jedno novo sanitetsko vozilo, kompletno opremljeno, znači vozilo koje će se upotrebljavati za prvenstveno prevoz hitnih slučajeva do kantonalne bolnice, ali isto tako i hroničnih bolesnika do kliničkih centara. Vozilo je plaćeno 70.000 maraka iz sredstava općinskog budžeta. Evo, ja bih iskoristio priliku da se zahvalim i općinskom načelniku i komisijama i predsjedavajućem općinskog vijeća koji su imali razumijevanje za ovaj naš zahtjev u realizaciji ovoga projekta koji je od općeg interesa za građane opštine. Ovo je, ja mislim, jedan lijep primjer brige lokalne zajednice za svoje građanstvo. Zato mi je čast i zadovoljstvo što mogu danas prisustvovati ovom primopredaji ključeva za ovo sanitetsko vozilo, prvenstveno zahvaljujući općinskom načelniku gospodinu Fikru Tabdiću i na inicijativu po uloženom amandmanu uvažene vijećnice dr. Refike Pulić, općinsko vijeće ove godine usvojilo budžet i u tom budžetu stavku od 70.000 konvertibilnih maraka za realizaciju ovoga projekta. I evo, danas prisustvujemo tome. U svijetu je zaista jedan od najprioritetnijih prioriteta, tako da kažemo, očuvanje zdravlja i života ljudi. Smatram da će ovo vozilo doprinijeti kvaliteti usluga u domu zdravlja, a tiče se samih pacijenata koji će to koristiti u budućnosti.